Evo, luk nam se osušio i možemo preći na idući korak. Evo, kao što vidite, drvo je u potpunosti suvo. Kada se luk u potpunosti osušio, turpijom za drvo potrebno je ispraviti udarce od sjekire. Između kraja ručke i prijelaza potrebno je ostaviti blagu kosinu. Krakove iste debljine, te krajeve ostaviti uske ali deblje od ostatka luka, kako bi se smanjio trzaj prilikom gađanja i povećala brzina same strijele. Kada ste luk stanjili do mjere da se može blago saviti, možemo preći na idući korak. Kao što vidite, luk se sušenjem iskrivio. Kako bi ispravili luk, potrebno je zapaliti manju vatru i ispraviti iskrivljene dijelove. Da drvo ne bi nagorilo, potrebno ga je premazati bilo kojom vrstom ulja ili masti. Mjesto koje želimo ispraviti potrebno je grijati dok ne postane vruće na dodir, te ga odmah položiti u račvu i usmjeriti u željeni oblik. Na ovaj način možete zagrijati cijeli luk kako bi drvo postalo tvrđe i otpornije na udarce. Kao što vidite, luk je sada u potpunosti ravan. Izgužvane stranice potrebno je izbrusiti.
Krakovi luka moraju biti iste debljine i širine, kako ne bi došlo do opterećenja jednog od krakova te u konačnici pucanja. Pažljivo uklanjajte višak drveta sa krakova kako ne bi previše stanjili luk da postane preslab. Oštrim nožem potrebno je skinuti izgorenu poleđinu luka i ispraviti ogrebotine od turpija. Za preciznije gađanje, turpijom za drvo napravite blagu udubinu na mjestu gdje će vam doći strijela. Grubim brus papirom potrebno je ispolirati luk i zatim sve finijim i finijim dok luk ne postane gladak na dodir. Luk je u potpunosti izbrušen, kao što vidite. Sad možemo nanijeti zaštitu.